Paje, je utakmica puno znači i sva tri boda bi stvarno pobjegli Istrom i 11 bodova koliko već da bi nas dosta gurno i malo optimizma i motivacije bi nam još više digao sad. Iskreno gledamo svaku utakmicu isto. Svaka utakmica nosi 3 boda, ali ova bi nam, kako bi se reklo, nosila 6 bodova praktično. Gledajte, malo je vrijeme, teren je tu dosta utjecalo, ali kako se rekli, vjerujem da, da smo obostrano zadovoljni tim bodom, tako da nećemo se žalostiti. Kako će? Pa to uvijek kad igrate s momčadima, prije za ostana kao što smo mi, uvijek pobjeda vrijedi više, tako da se mogu složiti s njim da je ova pobjeda bi bila značajnija nego neke druge. Istra dolazi u opet izmijenjenom sastavu nego u posljednjim utakmicama protiv Dinama. Što očekivati? Čini se oba slobodna imaju 3 žute karton. Dobro, Istra ima 25-30 igrača, koliko ja imam informacije i koliko znam. Tako da, svi su oni standardni, nema stopera, da, ali će se prvo vjerojatno vratiti Galilea, Posančić, tako da oni imaju širinu. Nema zadnjih veznoga, ali imaju tu i Blagojevića, i Lončara, i Ivančića, i Halilovića, tako da, puno je to igrača.